Ako se slažemo da želimo živjeti bolje, želimo živjeti u prekrasnom društvu, u kojem nema neprijatelja, u kojem se ne moramo nikoga bojati, u kojem smo sigurni u sutra, u kojem nema inflacije, nema korupcije, niti svega ostalog negativnog što ovdje postoji. Jednostavno, nema negativnosti zato što smo ih uklonili. Želimo živjeti u takvu društvu, ali u tu svrhu samo moramo obavijestiti sve svoje poznanike. Treba osigurati da nitko oko nas nije ostao u neznanju da možemo izgraditi kreativno društvo i da ga moramo graditi. Ako to učinimo, doći će do kreativnog društva. I to vrlo uskoro. O nama ovisi. I ovdje se, upravo na ovoj ideji, moramo ujediniti. To će biti nevjerojatno povoljno za nas. Nije li tako? Dakle, u čemu se udružujemo? Na ideji kreativnog. Prije svega, na materijalnoj koristi. Koristi za nas i naše potomke. Bez obzira što ostavili svojoj djeci, kako god nasljedstvo ili nešto treće, ne jamčimo im sutrašnjicu. Zašto? Problemi sa zdravljem, problemi s mirom na ovom svijetu, problemi s inflacijom i mnogi drugi. To znači da ostavljamo svoju djecu, unuke i potomke u izuzetno teškoj situaciji, u potrošačkom formatu. A to im apsolutno ne jamči sutra, ma koliko se trudili. Dok ako potomcima ostavimo kreativno društvo, to će im jamčiti sutra i preko sutra. Nije li to sjajno? Mislim da je super. I radi ovoga trebalo bi malo više raditi. Rastati se od vlastite lijenosti i početi razgovarati s ljudima. I evo još jedne stvari. Ljudi se boje razgovarati o ovoj temi. Govoriti. Opet tema, što će on misliti o meni? Sad pogledajte, što će misliti o meni? Počeo sam govoriti o kreativnom društvu. A što nije u redu s kreativnim društvom? Zašto se ne bojimo varati jedni druge ili lagati da bismo nešto zaradili, neku korist? Napokon, nikome ništa ne donosi više koristi nego izgradnja kreativnog društva. Nije li tako? Jest, a mi se bojimo razgovarati o tome. Nije li to paradoks? Gledajte, prijatelji moji, uzmimo za primjer LGBT pokret. Nemamo ništa protiv njega, svatko ima pravo živjeti svoj život onako kako želi. U ovom slučaju uzimamo kao pozitivan primjer to što je prije 20-30 godina nitko ne bi pomislio da će LGBT biti potvrđen na zakonodavnoj razini u mnogim zemljama. I ne daj Bože da kažete išta loše protiv njih. To je vrlo mala društvena skupina koja je dobila svoja prava. Nije li tako? I ne smijete ih više vrijeđati kao manjinu. Oprostite, prijatelji, to je manjina koja je svoja prava ostvarila, čak i po tako osjetljivom pitanju. Nisu se bojali razgovarati o tome. LGBT predstavnici se ne boje razgovarati o svojim problemima, o svojim pravima. A vi se, moji prijatelji, bojite razgovarati o svojim pravima za izgradnju kreativnog društva. To je smiješno? Ne baš. Zapravo je tužno. Zašto je tužno? Jer nismo navikli zalagati se za svoja prava, a ti ljudi su nam pokazali primjer, živi primjer kako nam čak i manjina može nametnuti svoja prava protiv naše volje. Dok se vi o tome bojite razgovarati sa svojim prijateljima i poznanicima, da biste donijeli sreću svojoj djeci, a također da biste sami živjeli u sreći i radosti. U kreativnom društvu najviša je vrijednost ljudski život, uključujući vaš život, život vaše rodbine, prijatelja i svih ljudi. To je razlika, prijatelji moji. Mislim da bismo se trebali ujediniti i početi otvoreno razgovarati o tome. Na kraju krajeva, o čemu razgovaramo? O onome što poboljšava naš život, o onome što će nam puniti hladnjake, o onom što će nam puniti džepove i što nas neće opterećivati kao tegleću marvu. A rad će postati užitak. I to je moguće. Mnogi će reći, kako je to moguće? Lako, prijatelji moji, lako. Sve je vrlo jednostavno. To znači da kad se ljudi boje promjene političkog poretka ili nečeg drugog, svi se boje da će izgubiti nešto. To nije politički poredak. Je li moguće nešto izgubiti? Još jedno, kreativno društvo ne može biti neka vrsta političkog poretka ili nešto treće.
Ne, to je potpuno odsustvo bilo kakva političkog poretka. Politika je kontroliranje ljudi, manipulacija. I kao što je Jackie rekao, mislim na umjetnu svijest. Političari su profesionalni lažovi. Dobro je zaključio. Prijatelji, nemojte se ljutiti, ali istina je. Stoga u kreativnom društvu uopće ne smije biti vlasti nad čovjekom. Nitko nema pravo imati bilo kakvu vlast nad drugim ljudima. I to mora biti ugrađeno u zakonodavstvo. I ne samo ugrađeno u zakone. Moramo to podržavati. Zašto? Dopustite mi da objasnim jednostavno, prijatelji. Uzmimo i najboljeg, najprosvjećenijeg, najljubaznijeg, najduhovnijeg čovjeka. Postavimo ga iznad sebe i dajmo mu vlast. Tada će on postati isti kao i drugi. I to vrlo brzo. Vrlo brzo. A ako čak i ova duhovno najprosvjećenija osoba izdrži test moći, tada će onaj koji dođe iza njega sigurno biti isti kao i ostali. U svakom slučaju, ljudi koji okružuju ovoga duhovno prosvjećenog vođu, postat će isti kao svi oni koji danas vladaju ovim svijetom. To je zakon prirode. Najvažnija i presudna stvar u izgradnji kreativnog društva je biti iskren. Znati sve najnegativnije osobine ljudskog bića. Sve ih otvoreno priznati i sve ih uzeti u obzir prilikom izgradnje. Zastvoriti društvo na takav način da nitko ne može pokazati niske i najlošije osobine. Osobito na položajima gdje postoji odgovornost pred društvom. Tada će sve biti u redu. Odnosno, ako je osoba imenovana na neko mjesto kako bi koordinirala neke aktivnosti, gospodarstvo i tako dalje, ne smiju imati vlast. Ljudi moraju imati vlast. Ali ova osoba mora snositi odgovornost i moramo stvoriti uvjete za taj posao gdje ne može postati isti nitko kakvih danas ima zaista mnogo. Točno. Morate priznati da je sva ova naša negativnost problematična, prije svega u nama i u društvu. Nije moguće riješiti se korupcije. Nema države na ovom svijetu u kojoj nema korupcije. Nema. Postoji prikrivena, lukavija korupcija. Postoji otvorena korupcija, nebitno, ali korupcija je posvuda. Svugdje se političari bore za osvajanje vlasti. Zašto? Zašto doslovno jedu jedni druge i probijaju se do vrha vlasti? Da bi nam pomogli, jesu li takvi altruisti? Toliko nas vole da bi danju i noću bili budni i brinuli o svojim građanima. Prijatelji, ne budemo naivni. Svi dobro razumiju da svatko teži boljem životu. Dakle, svi bi trebali imati mogućnost za bolji život, a ne samo određeni pojedinci. Vlast treba ostati ljudima, to je cijela poanta kreativnog društva. I ne smije se nikome dodijeliti, inače ćemo tog čovjeka pokvariti. Je li tako? Tako je. Ali ovo je sljedeća faza, a u prvoj fazi prva razina je informiranje. U sljedećoj fazi ćemo na nekoga morati prenijeti vlast, čak i u izgradnji kreativnog društva. Napokon, sve mora biti legalno, sve mora biti apsolutno iskreno, otvoreno, transparentno i najvažnije mora biti apsolutno po zakonu. Ali moguće je, svijest nekih ljudi opet će reći, bit će potrebno puno vremena. Prijatelji, ako želimo, bit će vrlo brzo, vrlo. Ovisi o nama, o svakome od nas. Prva faza je vrlo važna, razgovarati s prijateljima, poznanicima i tako dalje, jel tako? Da, informiranje je podcijenjeno. Samo uzmimo telefon, jednostavan primjer. Uzmimo telefon i gledamo. Tko od mojih prijatelja još ne zna za kreativno društvo? Tko ga ne podržava i zašto? A jedini razlog nepodržavanja je to što mu nisi rekao, nije objasnio. Ispostavilo se da želite kreativno društvo. Želite živjeti u dobrom, divnom, lijepom svijetu, ali uskraćujete sebi priliku jer niste nekoga obavijestili. Lišavate i tu osobu mogućnosti da živi u takvu svijetu. Kao i druge koje su vam na popisu. Mi smo ljudi i vrijedni smo življenja u skladu s visokom titulom čovjek. Nije li tako?